U emisiji Kronike Središnje Hrvatske pogledajte. Započeo dugo očekivani projekt aglomeracija Kutina. Kreće gradnja glazbene škole Vatroslava Lisinskoga u Bjelovaru. Dom zdravlja u Vrbovcu postaće bogatiji za jedan RTG uređaj. Grad Slunj i ove godine svečano obilježava dan akcije Oluja. Održana je prva konferencija projekta Poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Kutina, ukupno vrijednog nešto više od 488 milijuna kuna. Riječ je o jednom od najvećih projekata u povijesti na području Moslavine, koji se realizira sufinanciranjem iz EU fondova, nacionalnih sredstava i sredstava jedinica lokalne samouprave. Možemo reći da je ovim projektom obuhvaćeno vodoopskrbi, nove vodoopskrbne mreže gotovo 50 km sa 4 pristupne stanice. Isto tako rekonstrukcija vodoopskrbne mreže gotovo 30 km, dakle ukupno gotovo 80 km vodoopskrbne mreže u ovom projektu. Novi uređaj za kondiciranje vode u Ravniku kapaciteta 120 litara i dva bunara u Osekovu. Kad govorimo o odvodnji, onda je tu nova kanalizacijska mreža gotovo 35 km sa 13 crpnih stanica, imamo rekonstrukciju kanalizacijske mreže 13,4 km i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda trećeg stupnja sa anaerobnom digestijom i solarnim sušanjem mulja od 23 tisuće ekvivalent stanovnika. Realizacijom ovog projekta građanima će se osigurati standard koji zaslužuju. To je najveće ulaganje u komunalnu infrastrukturu u povijesti grada Kutin. Ali ovaj projekat ima prije svega ne samo tu financijsku važnost, nego ima onu važnost da konačno u našim prigradskim naseljima kao što su Jamarice, Janja Lipa, Međurić, Ilova i tako dalje, odnosno da ta naselja dobiju vodu. Drago mi je što sam ja gradonačelnik Kutine koji je to obećao i koji će to izvršiti. Nakon Petrinje i Novske, ovaj projekt treći je takve vrste u Sisačko-moslavačkoj županiji. Izuzetno mi je drago da sam danas ovdje s vama, izuzetno mi je drago iz razloga što Hrvatskim vodama, našem ministarstvu, ovom kraju, a i cijeloj Hrvatskoj treba dobrih vijesti, a ovo su zaista dobre vijesti, ovo su jako dobre vijesti, kako za Moslavinu, kako za ovaj kraj, tako i za Hrvatske vode, kao i za resorno ministarstvo. Realizacijom projekta omogućit će se priključenje gotovo 5000 stanovnika na vodoopskrbnu mrežu i 4500 stanovnika na priključenje sustava za odvodnju zajedno sa poslovnim subjektima, te će se početak radova očekivati u rujnu. S obzirom da sam ja operativno sudjelovala u samoj odobravanju, u samom provedbi ovoga projekta, mogu reći da je ovo zaista bio veoma kompleksan projekt, a to se i vidi, dakle, prema svim ovim ugovorima kojih ima ukupno 11, možemo reći sa sigurnošću da gospodarstvo i stanovništvo na području aglomeracije Kutina zaista će dobiti jednu kvalitetnu vodnu uslugu, jednu priuštivu cijenu i moramo reći, dakle, također priključci u sklopu projekta su prihvatljivi troškovi, dakle, ovi svi novi priključci građani i neće morati, dakle, plaćati, oni se plaćaju iz projekta. Vrijednosti potpisanih ugovora iznose 185 milijuna kuna. Jedan se odnosi na rekonstrukciju i izgradnju sustava javne opskrbe, vodovodnog sustava Moslavačka Posavina u iznosu od 76,2 milijuna kuna, a drugi za rekonstrukciju i izgradnju sustava javne vodoopskrbe aglomeracija Kutina. Uskoro se očekuje završetak postupka javne nabave i za ostale planirane radove u sklopu ovoga projekta. Poučna staza Crkveni jarak u Kutini planira se dijelom na trasi postojeće planinarske staze kako bi se tim uređenjem potaklo korištenje te se dodatno naglasile edukativne, rekreacijske, turističke i zdravstvene koristi šuma čineći ih dostupnijima lokalnom stanovništvu. Projekt je to koji će na šetnju privući i turiste. Nositelj je grad Kutina, a stručni suradnik na projektu Turistička zajednica grada Kutine. Ovaj staza Crkveni jarak koja je početak naše ideje u oživljavanju Moslavačke gore je možda nešto i mala, 2 puta po 4 km, ali obuhvaća znači praktički sve one veće znamenitosti u Moslavačkoj gori od Bele crkve, od Vidikovca Vis, od najvećeg vrha Humka, pa i ovog dijela od kojeg se kreće znači jezera u Miklovoškoj,
na kojem ćemo isto poraditi da onoga, da ga uredimo, da mu vratimo nekakav onaj duh koji je možda imao onih prijašnjih 80-ih. Grad Kutina i turistička zajednica grada Kutine već dulje vrijeme planiraju intenzivniji turistički razvoj regionalnog parka Moslavačka gora, a taj projekt se konačno sada i ostvaruje. Tim koji je radio na toj stazi sastoji se od mnogih stručnjaka, poput geologa, arheologa, biologa, šumara i ostalih. Poučna staza Crkveni jarak planira se dijelom na trasi postojećeg šumskog puta, odnosno postojeće planinarske staze, a sve kako bi se njegovim uređenjem potaknulo još više korištenje zapravo ne samo te staze, nego i svih ostalih lokaliteta koja će ta staza povezati. Ova prekrasna šumska staza povezuje zaista sve vrijedne lokalitete koje se nalaze na području grada Kutine. A stručna suradnica na projektu dala nam je uvid kako će se provoditi projekt. Radili smo u skladu sa pravilnikom o jednostavnim građevinama, dakle nema velikih intervencija, radi se sve u skladu s tim pravilnikom. Tako da očekujemo brzo dobivanje tih potvrda. Zatim je potrebno uz još idejni plan ulaganja koji ide skupa sa ovim glavnim projektom dostaviti svu dokumentaciju na taj natječaj i to najkasnije do kraja kolovoza. Znači to nam je zadnji rok za predaju kompletne dokumentacije glavnog projekta sa potvrdama projekta, idejnim planom ulaganja, zapravo cijelim osmišljenim paketom koji se onda šalje na taj natječaj. Projekt se prijavljuje na natječaj za provedbu podmjere 5.5 potpora za ulaganja u poboljšanja otpornosti i okolišne vrijednosti šumskih ekosustava i bit će vrijedan oko 100.000 eura. Udruga osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije programe Male škola i pomoći u učenju provodi već 7. školsku godinu zaredom radi lakše integracije djece i mladih s teškoćama u razvoju u redovan odgojno-obrazovni sustav. Dodjela diploma polaznicima, čime je prigodno obilježen i završetak projekta Glas za svaku djecu, gledaj, slušaj, uči, održana je u Petrinjskoj maloj kući. Ovaj projekat kojeg danas završavamo sa ovom podjelom diploma, ministarstvo je izdvojilo 122.266 kuna i 67 lipa. Provoditelj projekta bila je Udruga osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije. Projekt je trajao od 1. studenog 2019. pa evo do 31. kolovoza 2020. godine. I moramo se zahvaliti i sa zadovoljstvom reći da smo kroz ovaj projekt i na neki način i educirali i osvijestili brojne partnere proteklih školskih godina. Ovaj put partneri su bili Dječji vrtić Sisak Stari, Dječji vrtić Sisak Novi, Dječji vrtić Petrinčica i Osnovna škola Davorina Trstenjaka iz Hrvatske Kostajnice. Aktivnosti projekta su bile Mala škola i pomoć u učenju kojeg je pohađalo 26 djece s teškoćama u razvoju. 19 ih je polazilo program Male škole, a 7 pomoć u učenju. I s njima je od mjeseca studenog prošle godine, pa evo još uvijek radi, jer službeno projekat i dalje traje, nevezano uz ovu podjelu diploma, je bila Maja Jurišić, magistra primarnog obrazovanja, diplomirana učiteljica, koja je ovo bio prvi ovakav projekat i uključenje u udrugu osoba s invaliditetom. Kroz projekt aktivno je poticano korištenje asistivne tehnologije i potpomognute komunikacije. Korištenje asistivne tehnologije uz edukaciju radnih terapeuta i roditelja prošlo je u 3 kabinete radne terapije 46 djece s teškoćama u razvoju u ovoj školskoj godini. Znači, osim programa Male škole i pomoći učenju, intenzivno se sa ovakvom tehnologijom radilo i na individualnim radnim terapijama. Diplome polaznicima Male škole uručila je njihova učiteljica koja je s njima radila proteklih mjeseci. Počelo se, rekla je teta Maja, s jednostavnim stvarima. Učenje boja, recimo učenje geometrijskih oblika, grafomotorika, pravilno držanje olovke, fina motorika. Onda smo nekako kasnije krenuli i na slova, na prepoznavanje, na pisanje, analizu i sintezu. To smo sad nakon pandemije više radili, brojeve, povezivanje broja s količinom, godišnja doba i sve te razne teme koje nam trebaju za pripremu za školu. U sklopu projekta planirano je i održavanje edukativno-suportnih radionica za odgajatelje i stručne djelatnike u partnerskim organizacijama
za koje su kroz projekt osigurani paketi asistivne tehnologije i potpomognute komunikacije. U udruzi se nadaju provedbi projekta i u idućoj školskoj godini. Radovi na izgradnji školske sportske dvorane kod Petrinjske osnovne škole Mate Lovraka u punom su jeku, te su završili zahtjevni podzemni radovi dubokog temeljenja betonskih pilota. Konstrukcija dvorane trebala bi biti završena do sredine rujna. Gradnja 45 milijuna kuna vrijedne dvorane, financirane europskim sredstvima, izvodi se u sklopu projekta unapređenja infrastrukture za školski i predškolski uzrast djece, koji se financira iz intervencijskog plana grada Petrinje. Buduća sportska dvorana po dovršetku će imati bruto površinu 3200 četvornih metara, a moći će primiti 500 gledatelja, 250 na fiksnim te 250 na montažnim tribinama. Za višegodišnji projekt opremanje ordinacija primarne zdravstvene zaštite na području Sisačko-moslavačke županije osigurano je nešto više od 12 milijuna kuna bespovratnih sredstava Europske unije, dok su gotovo 3 milijuna kuna sredstva Sisačko-moslavačke županije koja je nositelj projekta. U Sisku je održana završna konferencija projekta. On se provodi u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija, dakle za financijsko razdoblje 2014-2020 godina. Korisnici projekta su domovi zdravlja i koncesionari na području županija. Sam projekt se odvijao kroz dvije faze. Prva faza je nabavka opreme, druga faza je infrastruktura građevinskog dijela. Jedan od ciljeva projekta je doprinos kvalitetnijoj zdravstvenoj usluzi na primarnoj razini zdravstvene zaštite kroz povećanje broja i kvalitete usluga, a time i upućivanje manjeg broja pacijenata u sekundarnu razinu zdravstvene zaštite. Drugi, ajde možemo reći, vrlo važan cilj je i jedan od većih zahvata su upravo bile rampe i sanitarni čvorovi u našim domovima zdravlja, dakle osiguranje pristupačnosti osobama sa invaliditetom i teškoćama u kretanju. Samo infrastrukturni radovi na objektima triju domova zdravlja u Sisku, Kutini i Petrinji vrijedni su više od 5 milijuna i 200 tisuća kuna, a izvedeni su na čak 22 lokacije. Nabavljena je i medicinska oprema, ukupno vrijedna više od 8 milijuna kuna, te je opremljeno 118 timova primarne zdravstvene zaštite. Od toga 90 timova primarne zdravstvene zaštite u domovima zdravlja i 28 timova koncesionara. Dom zdravlja Sisak je najveći dom zdravlja na području naše županije i vidjeli ste, ako ste pratili financijski dio, da smo mi kao najveći dom zdravlja i dobili najveći dio projekata financijski gledano. Što se tiče opreme, ukupno opreme i građevinskih objekata, mi smo kao Dom zdravlja Sisak dobili vrijednost, znači projekta je oko 4 milijuna kuna. Moram naglasiti da smo mi sa opremom znatno podigli zdravstveni nivo zdravstvene zaštite. Ovim projektom Sisačko-moslavačka županija osigurala je i kvalitetnije uvjete rada medicinskog osoblja u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ali i povećala zadovoljstvo pacijenata kvalitetom i uslugama na primarnoj razini zdravstvene zaštite. Iz grada Gline upućen je javni poziv za savjetovanje sa zainteresiranom javnošću u postupku donošenja odluke o odvodnji otpadnih voda. Naime, riječ je o odvodnji na području naselja Donje Selište, Donji Viduševac, Dvorišće, Glina, Gornje Selište, Gornji Viduševac, Hađer, Kihalac, Marin Brod, Novo Selo Glinsko i Prekopa. Savjetovanje se organizira radi utvrđivanja, među ostalim, načina odvodnje otpadnih voda s aglomeracije Glina. Zainteresirani se pozivaju da svojim prijedlozima i sugestijama pridonesu donošenju kvalitetnije odluke o odvodnji otpadnih voda. Prijedlozi, primjedbe i komentari mogu se u pisanom obliku na popunjenom propisanom obrascu poslati na adresu grada Gline zaključno sa 28. kolovoza. Sportska natjecanja, izložbe, dodjele priznanja, svečana sjednica gradskog vijeća kao i proslava Lovrenčeva u gradskom parku organizirani će biti i ove godine u Petrinji uz proslavu Dana grada. No dio programa ipak neće biti održan zbog opasnosti od širenja koronavirusa. Koronavirus i tekako je utjecao i na gospodarske projekte koji su od iznimnog značaja za grad poput Petrinje. Gospodarstvo bi trebalo biti temelj razvoja domovine Hrvatske, pogotovo kad vidite da danas živimo u vremenu COVID-a,
koji je nemilosrdan, koji je tu, koji uvijek stvara neku distancu i stvorilo je distancu između poslovanja gospodarstva, gospodarstvenika i svih problema. Mi na ovom području smo imali još puno više nego što je to COVID, to je domovinski rad, znači u kojem smo ostali bez svojih najbližih, koji smo evo, stvarali temelje domovine Hrvatske na ovim prostorima i to je uvijek nekako imperativ da kažemo ovdje se domovina stvarala, tu se stvarala domovina i znam reći domovina ima svuda, samo nema tu gdje bi trebala biti. Uz upozoravanje na nebrigu države prema područjima poput Petrinje, gradonačelnik Dumbović ističe važnost o kretanju europskim fondovima kao izvoru toliko gradu potrebnih projekata. Ovdje ponekad imamo osjećaj, pa zašto nemamo ovo, zašto nemamo ono, zašto smo mi samo, ne znam, statistika, zašto smo samo broj u Europskoj uniji, da li imamo kvalitetu života Europske unije, što su nam europski projekti, što nam oni donose i tako dalje. Evo, to je jedan strašan izazov. To u stvari moraš imati pozitivnu energiju. Ta pozitivna energija adrenalinska koja te ujutro diže, koja te pokreće i kažeš ajmo sad raditi, ajmo stvarati. Znači, kao gradonačelnik želim biti taj prvi graditelj grada u kojoj imamo jednu strategiju razvoja platforme, što to sve gradu treba. No za sve, kaže gradonačelnik, trebaju i partneri. Njih je, kaže, pronašao u mladim ljudima s kojima je krenuo u brojne projekte. I mi danas imamo u provedbi, ne znam, od dvorana koja se radi 45 milijuna, vrtić koji je 6 milijuna kuna. Iz energetske obnove smo napravili 4 vrtića koji su 15 milijuna kuna. Znači, to su strašne stvari. Dječji igrališta, 3-4. Napravili smo poduzetničku zonu koja je 34 milijuna kuna. Ona je gotova, ona je cijela prodana, korona nas malo zeza. Radimo sajmište koje je 17 milijuna kuna. 16 milijuna kuna LED rasvjetu promijenili. Mislim, to su gotovi projekti napravljeni. Groblje koje je bilo 3,5 milijuna kuna. Češko selo je na Slatini 5 milijuna kuna, znači komunalna infrastruktura oko crkve Preobraženja. Dalje od Vidikovca u kojeg smo uložili milijun kuna. Gledajući da imamo grad na Kupi koji je 16 milijuna kuna za munjaru kulture, za park, za Hanžakovu, za... Danas je Petrinja ogromno gradište. Ujedno i grad koji će svoj dan kao i blagdan svog zaštitnika Svetog Lovre u ponedjeljak 10. kolovoza obilježiti cjelodnevnim programom koji počinje predstavljanjem kulturne baštine i prodajom domaćih proizvoda uz prigodni glazbeni program u Petrinjskom gradskom parku. Bjelovarsko-bilogorska županija kao osnivač glazbene škole u suradnji sa školom ishodila je svu potrebnu dokumentaciju za 26 milijuna kuna vrijednu gradnju nove školske zgrade. Sada je učinjen i posljednji korak uoči same gradnje, odnosno raspisan je natječaj za izvođača radova. Više o samom projektu govorilo se još početkom ove godine na konferenciji za novinare održanoj u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Sukladno uvidu u druge škole u Hrvatskoj, to će biti tek negdje čini se treća škola novo izgrađena u zadnjih 30 godina. Međutim, nova gradnja je bila jedina i moguća. Obzirom na to da nismo mogli dograditi staru školu, a ja mislim da će ovakav projekt biti svima dakle, na ponos i diku, ali ćete imati i nove uvjete 21. stoljeća. Ovaj projekt koji je sada prezentiran, ja bih rekao da je projekt koji nadilazi profesionalni aktivnost koju svi imamo, da postoji doza entuzijazma i htjenja da se napravi u Bjelovaru jedan objekt. Ja bih rekao reprezentativan objekt 21. stoljeća i standarda koje iza toga se skrivaju. Zašto to kažem? Zato kad govorimo o školama Bjelovarsko-bilogorske županije, dakle imaju druge projekte, ali ti projekti nisu, ja bih rekao, ovako razigrani, nego su nešto jednostavnije. Međutim, za glazbenu školu smo rekli da želimo nešto više. Mi smo doduše tijekom cijelog svog školovanja prolazili brojne audicije, nakon njih brojne generalne probe za značajne nastupe. Pa evo i prošli smo sada jednu dobru audiciju, generalnu probu kao seljenje. Znači mi smo spremni kao ekipa za zadnje preseljenje naše u novu zgradu, u nove prostore. I što mogu zaželjeti? Da sve ovo što nam slijedi da ide svojim tijekom, da nema zastoja, da se dakle, za 101. godišnjicu
možemo obratiti iz našeg novog prostora. U novoj glazbenoj školi svoje će mjesto naći 400 učenika osnovne i srednje škole, te 30 stalno zaposlenih profesora i 7 vanjskih suradnika. A izgradnjom nove škole stvorit će se i uvjeti za jednosmjensku nastavu. Po završetku dvogodišnjeg rada s krajnjim korisnicima, 15 djelatnica programa Zaželi uključi se, koje su brinule o stotinjak starijih osoba, prošle su i edukaciju za gerontodomaćice te su im uručene uvjerenja, poručuju iz grada Čazme. Osposobljavanje za gerontodomaćice dio je programa Zaželi kako bi se po završetku rada s korisnicima djelatnicama poboljšali uvjeti na tržištu rada. Inače, grad Čazma prijavio je i drugu fazu projekta koji predviđa zapošljavanje 17 žena. One bi se trebale skrbiti o stotinjak starijih osoba i biti zaposlene 12 mjeseci. Dobro je poznato kako je koronavirus utjecao na brojne tvrtke. U odnosu na isto razdoblje prošle godine, mnoge od njih bilježe manje prihode. No što je s jedinicama lokalne samouprave, koje su krajem prošle godine pripremile proračun koji se, prema svemu sudeći, kod velike većine njih neće realizirati. Primjerice, općina Veliki Grđevac za ovu je godinu pripremila proračun u visini od otprilike 20 milijuna kuna. No, pitanje je hoće li se uspjeti realizirati. Ovih pola godine do sad nismo imali nekakav problem. Proračun se na odnosu na prošlu godinu podjednako punio i tako smo ga mi uspješno i praznili, moram tako reći. Tako da, evo, stvarno sam zadovoljen s tim. Plan je 20 miliona, oko 20 miliona, neće biti ostvaren sigurno jer neke stvari su, evo, usprkos situaciji odgođene, prolongirane su za sljedeće neko razdoblje, tako da, evo, pripremamo rebalans pa će biti, znači, kroz možda 15-20 dana i to vidljivo, točnije, znači budemo znati kako to već je. Kako bi realizirala pojedine projekte, općina Veliki Grđevac prijavila ih je na razne fondove. Imamo, evo, iz jednog fonda, zapravo Fond za zaštitu okoliša, prijavu za reciklažno dvorište, tu smo se kandidirali i evo čekamo rezultat, prošao je drugo čitanje projekt, tako da imamo pozitivno mišljenje i mislim da će to proći. Tu je i željeni projekt izgradnje punionice za električna vozila, koji će se realizirati u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Prošle godine pribavljena je sva potrebna dokumentacija, a izgradnja se očekuje ove godine. Općina Rovišće ponovno je dobila priznanje za transparentnost proračuna. Naime, već godinama Institut za javne financije provodi istraživanje transparentnosti proračuna svih hrvatskih lokalnih jedinica. Općina Rovišće je u posljednjem ciklusu istraživanja dobila ocjenu 5 za proračunsku transparentnost, koja podrazumijeva uvid u potpune, točne, pravovremene i razumljive informacije o proračunu. Prije 7 godina Bjelovarsko-bilogorska županija bila je na začelju ljestvice hrvatskih županija po povlačenju europskih sredstava. Danas se županija nalazi na 3. mjestu u Hrvatskoj s ugovorenim europskim projektima u vrijednosti od preko 700 milijuna kuna. Jedan od njih je i projekt za žene Bjelovarsko-bilogorske županije, kojeg županija kao nositelj provodi u suradnji s 12 partnera i projekt privodi kraju. Što se tiče ovog programa, on je posebno drag. Zato što je to prvi program koji smo ostvarili vezano uz, dakle, novu mogućnost, a to je da se pomoć u kući prebaci u europski program. Zašto je potrebno da imamo pomoć u kući? Zašto je potrebno da pomožemo našim sugrađanima u trećoj životnoj dobi? Zato što ih imamo jako puno. Županija je županija u kojoj otprilike 20% i više ima preko 65 godina i treba pomoć koja im se pruža. U okviru tog projekta zaposlenicama se omogućilo stručno usavršavanje, pa je tako njih 8 završilo edukaciju za pomoćnu kuharicu. Radila sam, jako puno sam se svega naučila, pomogla sam starijima koliko sam god mogla. Bilo je nekad i lošije, nekad i dobro, najviše je bilo dobro, a je svakakvih iskustava. A hvala vam za školovanje, koje sam isto, evo, stekla jedan plus, pa možda budem, nekad mi trebalo to, ne mogu reći, ali evo, možda bude. Ovog trenutka mi imamo 41
dakle, učesnicu koja završava za edukaciju za njegovateljicu. Mi očekujemo da to uskoro bude riješeno. A sa druge strane, ova SOSEN se odlučila za edukaciju za pomoćnu kuharicu, dobili ste uvjerenje. Ja sam da ću vam to koristiti i znanje koje ste postigli u tom, dakle, tečaju, odnosno u tom usavršavanju. Što se same županije tiče, mi završavamo ovaj program i projekt, on polako prolazi, ali smo se već javili na novi projekt. Na novi projekt koji također vrijedi 5,6 milijuna kuna, gdje će biti 61 žena koja će se skrbiti od 306 korisnika. Treba reći kako je dvogodišnji projekt za žene Bjelovarsko-bilogorske županije dosegao vrijednost od 10,3 milijuna kuna, a za potrebe stručnog usavršavanja županija je izdvojila nešto više od 25 tisuća kuna. Nakon redovite koordinacije izvođača radova, nadzora, predstavnika Opće bolnice Bjelovar i Bjelovarsko-bilogorske županije, župan Damir Baj sa suradnicima obišao je radove na izgradnji najvećeg i najvrijednijeg objekta trenutno u zdravstvu koji je u izgradnji u Republici Hrvatskoj. Riječ je naravno o gradnji nove zgrade Opće bolnice Bjelovar. Moram reći da je to projekt koji bi trebao definirati budućnost svih nas koji ovdje živimo u narednom razdoblju, jer izgradnja bolnice koja košta preko 270 milijuna kuna je sasvim sigurno dovođenje novih standarda u zdravstvu za sve nas. Ono što bih istakao da je ključni element da pratimo ipak rokove koji su zadani. Ono što je pred nama je zatvaranje vanjskog dijela bolnice do listopada ove godine, a da ne bi zastali sa radovima, OB Bjelovar će raspisati natječaj za ugradbene materijale koje su predviđene, dakle, jednim dijelom europrojekta, kako bi kada dođe do toga, materijali bili ovdje i kako ne bi dogovlačili sa dovršetkom isti. Moram reći, ja sam vrlo zadovoljan s ovim što vidim. Radovi teku zadovoljavajućom dinamikom. Trenutno smo u fazi izrade konstrukcije koju izvlačimo po dilatacijama stepenasto da omogućimo ulazak nastavnih radova na instalacijama na pojedine dijelove objekta prije. Poteškoća vezano uz koronu smo osjetili vezano za dobave materijala i fluktuaciju radne snage koju zbog pomanjkanja na našem tržištu crpimo iz zemalja regije, iz okruženja. Prije mjesec dana kad ste bili, zadnji puta ste bili svjedoci u kojoj fazi smo bili, gdje smo mi sada. Prezadovoljni smo sa dinamikom izvedbe radova i nadamo se, ako se nastavi tako, bit će plan gradnje završen na vrijeme. Do sada u svemu nemamo nikakvih tehničkih problema i sve teče po planu. Ovaj projekat, kao što smo rekli, to je poboljšanje pristupa hitne zdravstvene zaštite i OHBP dnevnim bolnicama, će sigurno i taj dio koji sami mi da je komputirao, činimo da kao funkcionalno cijelino cijeli bolnicu za našu županiju će to pridonijeti veliki skok u kvaliteti i pristupa zdravstvene zaštite našim stanovnicima, a veliki i kvalitetu rada našim zaposlenicima. Uz ovaj projekt svakako treba spomenuti i još jedan projekt Bjelovarsko-bilogorske županije vezan uz zdravstvo. Podsjetimo, Bjelovarsko-bilogorska županija kao prva županija u Hrvatskoj uvela je trajne mjere potpore za zapošljavanje i ostanak liječnika i medicinskog osoblja u zdravstvenim ustanovama na području županije, za koje je u 3 godine osigurala 3 milijuna kuna. Dom zdravlja Zagrebačke županije u Vrbovcu odnedavno se ima pohvaliti novo uređenim prostorom za RTG dijagnostiku u ispostavi Doma zdravlja Zagrebačke županije u Vrbovcu. Prije svega istaknulo se kako Zagrebačka županija značajno ulaže u zdravstvo kroz razne investicije, a prije godinu i pol uložilo se u energetsku obnovu upravo ovoga doma zdravlja, čime je ovo postao najštedljiviji objekt javne namjene. Time je ušteđeno 60% financijskih sredstava koji bi inače trebali biti uloženi u ovaj objekt, istaknuo je župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. To što smo uštedili sigurno ćemo onda moći ulagati u neku drugu opremu ili nabavu vozila. Evo i to već činimo. Ove godine smo prije svega napravili jedan rengenski uređaj i prostor za smještaj tog uređaja, čija je ukupna investicija negdje oko
ili preko 750 tisuća kuna, čime, a čut ćete i od ravnatelja Doma zdravlja, radiologija u ispostavi Vrbovec je na izuzetno visokom nivou i kažu, evo, kroz neko dogledno vrijeme u taj segment zdravstva nećemo morati ulagati. Osim radiologije, Vrbovečko zdravstvo ima još mnogo toga za ponuditi. Mislim da sad ispostava Vrbovića i sve naše ispostave u županiji su glede opreme vrhunski opremljene. Ne znam da li ste to primijetili, mi u ispostavi Vrbovac imamo novi mamomat, novi ortopan, novi rengen, dakle oprema na kojoj bi pozavidjeli neke malo ozbiljnije bolnice kako imamo mi u Zagrebačkoj županiji. Sada kvalitetno opremljeni vjerovatno će na liječenje privlačiti stanovnike diljem Hrvatske, no kao što je problem i u ostatku Lijepe naše, medicinskog osoblja nedostaje. Ove godine je županija osigurala sredstva za 8 specijalizacija. 3 iz pedijatrije, 3 iz ginekologije, 2 iz radiologije i 1 iz fizikalne terapije. Dakle, ja vam moram nažalost reći da u ovom trenutku u dvije ispostave Zagrebačke županije nemamo radiologa. I to će biti u budućnosti vrlo veliki problem. Zagrebačka županija je to prepoznala i bez obzira na to što ni za kunu nismo smanjili proračun ove godine za nabavku opreme, niti ulaganje u infrastrukturu, napravili smo jedan iskorak, a to je da je Zagrebačka županija osigurala novce za 8 specijalizacija. Važnost ove investicije prokomentirao je i zamjenik gradonačelnika. Nadam se da će uređaj što manje raditi, da neće imati puno radnih sati, to znači da smo zdravi, jel, da nećemo biti jako bolesni, ali za sve koji će imati potrebu, uređaj je tu i također koristim priliku da se zahvalim i županu na svim ostalim investicijama koje je omogućio u Vrbovcu, jer svima nama u gradu i okolnim mjestima to puno znači. U sklopu ovoga predstavljanja Zagrebačka županija obećala je i dalje značajno ulagati u zdravstvo. Grad Slunj će i ove godine svečano obilježiti dan oslobodilačke vojno-redarstvene akcije Oluje, jedan od najvećih datuma u njegovoj dugoj i blistavoj povijesti. Nakon pobjede nad srpskim agresorom i povratka dijela prognanih Hrvata, cijelo slunjsko područje uspješno se obnavlja. Oluja je u svakom slučaju vrlo, vrlo bitna bila, osobito za ovakve prostore kao što je Slunj koji je bio 4 godine okupiran. Dakle, danom početka Oluje došlo je do toga da su naši branitelji to jedva dočekali. Dakle, mi koji smo sa tih prostora, a išli smo prema kući, to je jedan sasvim drugačiji osjećaj od svih drugih koji su bili, ajde da kažem, u Luji. Ipak ovakvi prostori kao Slunj, Cetina, Drakovica, Saborsko, a i svi okupirani prostori su jedva dočekali u Luju. Značenja nje ne trebamo govoriti, svi su već puno o njoj rekli. Za nas je to, ajde, povratak u stvarnost, povratak na svoje ognjišta i povratak u normalu života koji je se pružao tih trenutaka. I dok kao znak obnove cijelim područjem dominiraju novi crveni krovovi, u Slunju ne misle kako je time učinjeno sve što je potrebno povratnicima. Što se tiče same obnove, imamo svoje mišljenje, ja osobno. Obnovljena je kuća, ali ne ništa drugo. I tu je Republika Hrvatska malo zakazala, dakle puno se toga napravilo kad je u pitanju obnova kuća, ali ne i kad je u pitanju obnova pratećih objekata. Dakle, mnogim ljudima je više bilo bitno imati prateći objekat nego kuću, jer nekako će se smjestiti negdje. Gospodarske zgrade su pravili sami i uz velike probleme. Evo, do dan danas još mnogi nisu riješili tako nešto. To je jedan od razloga što se na svoja stara ognjišta vratio tek dio stanovništva. Obnovljene kuće jesu manje više svima, ali prateći objekti nisu i tu je problem. Dakle, da je bilo osiguralo sredstva i za obnovu tih objekata, vjerojatno bi se više ljudi vratilo. Ovako sad, vratilo se možda 50% stanovništva od prije 90. godine. Dakle,
Tada u Slunju živi manje od 5000 ljudi, a bilo ih je u samom Slunju oko 10000. Dakle, to je velika razlika sada i tada. Istodobno u tijeku je i niz investicija u razvoj i infrastrukturu. Pa grad Slunj za prošlu godinu je uložio oko 50 milijuna kuna, ajde kažem, govorim općenito, u infrastrukturu, u projekte koje smo imali. Isto tako, po proračunu koji je bio oko 60 milijuna, ali 10 milijuna nije odrađeno što je bilo planirano prošle godine. Ova godina je nešto drugo, radi se i ove godine puno, ali kažem, prošla godina je bila, otprilike ostvarenje proračuna je bilo oko 50 milijuna kuna. U gradu Slunju zadovoljni su načinom decentralizacije novca iz državne blagajne, a već imaju i razvojne projekte za koje žele financiranje sredstvima Europske unije namijenjenima sanaciji posljedica epidemije koronavirusa. Investicijske aktivnosti u općini Krašić unatoč paklenoj ljetnoj žegi i koronavirusu ne posustaju. Nastavlja se s uređenjem i asfaltiranjem nerazvrstanih općinskih cesta te cjelovitim komunalnim uređenjem, prvenstveno oborinske odvodnje. Završavaju radovi na odvodnji, uređenju odvodnje. Ovdje je ulica Škrlci u naselju Hrđenik, koje se evo više puta i kod jačih padalina posebno svaki puta su bili problemi, jer su ljudi na kraju ulice imali problem sa poplavljivanjem prostora, poljoprivrednih staja i svega drugoga, tako da evo uspjeli smo iznaći sredstva da se to sanira. Druga lokacija na kojoj smo bili danas u Krupače, selo Krupače, tamo kod Krašića, tamo je evo, ja mislim, već sve završeno. Ovdje ćemo uskoro imati završetak asfaltiranja, završno asfaltiranje ove ulice, tako da se evo to dovrši i sa ovim uređenjem odvodnje mislim da ćemo te štete koje su trpili mještani evo izbjeći, a radi se ukupno o vrijednosti nekih 100.000 kuna. Iako je epidemija koronavirusa smanjila punjenje općinskog proračuna, pronalaze se načini kako financirati planirane investicijske radove i održavanje komunalne infrastrukture. Za sredstva očekujemo određenu možda pomoć iz nekih drugih izvora, ali za sad je to evo vlastita sredstva općine. Ovo je manja jedna akcija za uređenje, a pravo asfaltiranje očekujem kroz narednih nešto više, možda od mjesec dana kad se završi natječaj i privede postupak javne nabave kraju, gdje bi bilo ulaganje od gotovo 1.300.000 kuna ukupno asfaltiranje nerazvrstanih cesta na području općine, čime ćemo evo ove godine uz te manje akcije biti na nekih gotovo 1.500.000 kuna, što je velik iznos i to treba zahvaliti Zagrebačkoj županiji koja jednim dijelom to sufinancira i Ministarstvu regionalnog razvoja, tako da evo uz naša sredstva vlastita to lakše i značajnije se realizira kao što to evo vjerujem da će biti kroz naredni kaže mjesec do mjesec i pol dana. Intenzivna izgradnja lokalne cestovne mreže i svih komunalija jedan je od osnovnih životnih uvjeta koje u općini Krašić žele ostvariti u što kraćem roku. Ukupno smo asfaltirali 15-ak i više kilometara cesta prethodnih par godina. Iz godine u godinu se radi na 2 do 3 kilometra cesta. To su ove naše lokalne nerazvrstane općinske ceste. Uz to treba računati i lokalne i županijske, ingerencije županijske uprave za ceste Zagrebačke županije. Tu je još onda određeni broj kilometara i na ovo što sam sad spomenuo, znači još određeni dio županijskih cesta je uređen, isto dionica po dionica koliko se više može. Osim asfaltiranja sređuju se imovinsko-pravni odnosi, znači nova izmjera, katastar i sud usklađuje, tako da evo te ceste se dovode u bolje stanje, kvalitetnije stanje i ja vjerujem da ljudi na taj način evo imaju lakši i lagodniji pristup središtu općine i dalje prema gradovima koji su u okruženju, mnogi, evo, iako smo mi ruralno područje, mnogi mladi su zaposleni, da li to u susjednom Karlovcu, u Jastrebarskom ili u gradu Zagrebu, tako da bitno je, vrlo bitno, da su prometnice kvalitetne, nove, dobre i da se što lakše i brže može doći do odredišta, do radnih mjesta na koja putuju. U potpunosti komunalno uređena općina Krašić i na taj način privlači mlade i omogućuje im ostanak. Naravno, uz redovito zaposlenje koje pronalaze, osim u krašičkim tvrtkama i u susjednim gradovima.